Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic. Iskušajte čudesnu magiju svijeća. Autor teksta Raif Esmerović. Nikad nemojte podcjenjivati magijsku moć svijeća, jer one, na primjer, za mnoge umbandiste imaju svetu nadnaravnu osobnost. Naime, paljenjem njenog fitilja otvaraju se međudimenzionalna vrata, komunikacijski portal između fizičke i duhovne razine. Tome je ponajviše zaslužan plamen. Ukoliko je pored svijeće zapaljen mirisni štapić ili tamjan, tada naše misli još brže i lakše dopiru do astralne razine. A upravo od tog nivoa magija postaje stvarna. U nadasve fascinantnim obredima santerije i makumbe, svijeće raznih boja dominantan su rekvizit koji se nudi mnogobrojnim svecima i bogovima. Vatra kao jedan od četiri elementa moćan je izvor energije kako za ljude, tako i duhove, te stoga ne treba čuditi zašto ima naglašenu primjenu u okultizmu. Svijeće se isto tako pale da osvijetle dušama put kako bi lakše prešle na drugu stranu i završile svoj krug, nakon kojeg su spremne za ponovno rođenje. Sve ovo, ali i mnogo šta drugo, čini ih poželjnim za samostalni rad, posebno onda kada želimo izvesti neki specijalni ritual za sebe. No, nemojte nipošto podcjenjivati njihovu volšebnu učinkovitost, pa prije nego li se upustite u vatrenu magiju, odredite šta vam zaista treba, a šta je samo prolazni hir. Čaranje sa svijećama opasno je i zbog toga što nepažljivo rukovanje njima može izazvati manji ili veći požar. Stoga, prije bilo kakvog rituala poduzmite sve potrebne mjere predostrožnosti kako bi tu mogućnost sveli na najmanju razinu. Čaranje za ljubav i seks. Posebni energetski potencijal imaju crvene svijeće. Kada ste usred profesionalnih problema ili na neki način u procesu bitke svaki dan, čim se probudite, zapalite po jednu crvenu svijeću i pustite je da u potpunosti izgori. Također, vrlo je dobro izložiti bilo kakav ključ cijeli dan sunčevoj svjetlosti, a zatim ga držati uza se narednih 7 dana. Na ovaj način stičete snagu da se otvarate svim problemima i pronađete adekvatno rješenje za njih. Crvene svijeće su univerzalni simbol tjelesne energije i strasti. Najjednostavniji način da uzbudite nečije srce jeste da svaki dan tokom 9 dana zapalite po jednu crvenu svijeću, 3 puta kažete ime osobe koja vam se dopada, te na kraju izgovorite 142. psalam. Čarolija seksualnog zavođenja. U noći punog mjeseca zapalite crvenu svijeću misleći na osobu koju želite u svom krevetu i ponovite sljedeće 3 puta. Zapali plamen, upali vatru, crvena je boja želje. Pustite da svijeća izgori do kraja. Za savršenu ljubavnu noć sa partnerom ili partnericom učinite sljedeće. Uzmite bijeli tanjir, stavite u njegovu sredinu crvenu svijeću, a oko nje sipajte med. Svijeću premažite sa nekoliko kapi svog omiljenog parfema, a potom je zapalite. Odatle počinje ono što će postati nezaboravna noć.
Magična moć ove svijeće krije se i u samom značenju crvene boje, koja ima najdužu talasnu dužinu i najmanju energiju od svih vidljivih svjetlosti. Da bi se crveni predmet doveo u fokus, očno s očivom mora se prilagoditi, stvarajući iluziju da je objekat bliže nego što zapravo jeste, a što se u čaranju mudro iskoristilo za privlačenje željene osobe. U elektromagnetnom spektru crvena se nalazi pored infracrvene, te je stoga povezana sa toplinom. Boja krvi nad kojom astrološki patronat ima Mars usko je povezana sa strašću i podizanjem tjelesne energije. U viktorijanskoj Engleskoj, kada se od svih prostorija u domu grijala samo kuhinja, spavačica je obavezno bila crvene boje da bi temperatura ljudskog tijela bila veća. Za razliku od crvene, ružičasta boja je, kako se popularno vjeruje, tipična ženska boja i kao takva pod patronatom Venere. U magiji se koristi za buđenje emocija i ljubavi. Međutim, u makumba obredima ima potpuno drugu namjenu. Naime, u cilju da postignu uspjeh, pojedini ljudi svaki dan u sedmici zapale ružičastu svijeću. To čine sve dok im se sreća ne pokrene. Kada se stvari promijene, ovi ljudi nastavljaju paliti svijeće 3 puta sedmično dok ne budu potpuno zadovoljni svojom srećom. Svaki put nakon paljenja svijeće pročitaju 98. psalam. Želite li tokom godine doživjeti pravu ljubav, na Valentinovo upalite ružičastu svijeću koju ste zapalili upravo misleći na tu želju. Evo još nekoliko korisnih savjeta. Svijeća se uvijek zapali šibicom. Izbjegavajte korištenje upaljača. Svijeću nikad ne gasite puhanjem, nego uvijek to učinite prstima. Pojavi li se plavi plamen, znajte da se u vašoj blizini nalazi duh. Ukoliko se svijeća naglo i bez očitog razloga ugasi, taj dan ne pokušavajte izvoditi obred. Steknite naviku da u noći punog mjeseca zapalite svijeću za duše svih mrtvih. Time stičete duhovnu zaštitu. Autor teksta Rajfe Smerović. Obrada, treća dimenzija Magic. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic.